Kemixovo selo veselo. Dobrodošli na frekvencije 97.40 i 99.40 radija Studio D Srebrenik ili nas slušajte putem interneta na raznim portalima. Da ostane vječno Edini Kemi, da ostane vječno Edini Kemi. Kemixovo selo veselo. Dobrodošli u jednu od najslušanijih radioemisija iz Bosne i Hercegovine. Kemixovo selo veselo. Emisija selama, pozdrava i čestitki uz uplaćene muzičke želje slušatelja širom svijeta. Kemixovo selo veselo. Radio emisija uživo sa Eminom i Džemalom Džihanovićem. Tradicionalna bosanska izvorna muzika, sevda, folk, ilahije i sve ono što vole i obožavaju slušatelji radija Studio D. Kemixovo selo veselo. Kompletna emisija je prošarana i reklamnim džinglovima i obavještenjima naših sponzora, firmi i pojedinaca koji podržavaju naš rad. Cijena jedne obične čestitke sa muzičkom željom je 5 maraka. Specijalne ili posebne čestitke sa 2 čitanja teksta i muzičkom željom 10 konvertibilnih maraka. Za posebne čestitke možete navesti i približno vrijeme emitovanja. Talasima radija Studio D i slušate emisiju Kemixovo selo veselo. Dobro vam jutro poštovani slušaoci radija Studio D. Dobro jutro dragi naši slušaoci i dobro nam došli na talase radija Studio D i novo najnovije izdanje emisije Kemixovo selo veselo. 782. emisija je po redu, a danas je 12. april tekuće nam godine, a i u ovoj emisiji od početka pa sve do kraja druže se vaši sa vama Kemo i Emina. I zato vi ostanite uz talase radija Studija D i svakako uživajte kao i svake prethodne nedjelje u dobroj i pravoj pjesmi. Ja ću odmah na početku emisije poželjeti sretan Vaskrs pripadnicima pravoslavne ispovijesti da ga provedu što ljepše sa svojim najmilijim u ime kolektiva radija Studija D Srebrenik i ekipe Sela Vesela od Keme i Emine. Šta tu radiš? Pa zar ne vidiš, sve 4 dana rovim, tražim vodu, a nje nema pa nema. Što se mučiš? Pozovi Bolan Fehima iz Vukovija, firma Novi Bunar, koji sa garancijom pronalaze vodu. Koji broj telefona da pozovem? 061 739 967, a možeš zvati i na 061 289 077. Ili na kućni broj 635-968. Firma Novi Bunar, Gornje Vukovije kod Kalesi. Proizvodnja betonskih cijevi svih profila, najniže cijene na Tuzlanskom kantonu. Proizvodnja specijalnom rotacionom presom, talijanska tehnologija. Otklanja sve vaše probleme sa vodom. Mašinsko bušenje bunara, prečnika do 1 metra. Eto vidiš, za samo 1 dan si riješio problem sa vodom. A džaba si dan gubio, mogo si šta drugo da uradiš. Treba nekad i ženu poslušati. I sretan Vaskrs pripadnicima pravoslavne ispovijesti, da ga provedu što ljepše i sretnije sa svojim najmilijima. I ova čestitka dolazi od Novog Bunara, vlasnik Fehim Kulanić, Vukovije. Ready? pušim, ne pijem, samo ona mi je još ostala u životu, moja jedina ljubav. O čemu ti? Kakva ljubav po stare dane? Već dedir da mi pojednu. Eto je, to je to. Taj miris me posjeća na miris stare majke. A, znači Mer kafa Živinice je tvoja ljubav. Baš tako. Miris koji mami, opušta i ne zaboravlja se. Znaš šta? Iskreno, i ja se uz nju osjećam smireno, opušteno i glava me ne boli. Mer kafa Živinice će svojim okusom i mirisom zadovoljiti i vas. Probajte je i vi. Mer kafa Živinice. Sretan Vaskrs pripadnicima pravoslavne ispovijesti, da ga provedu što ljepše sa svojima najmilijima. Kafa Mer Živinice. Voda, život znači. Voda organizam pokreće. Zdrava voda za vaš dug život. Firma Papago Lukavac. Do zdrave i pitke vode. Papago DOO Devetak Lukavac. Flaširanje vode Bistrik. Geološko i hidrogeološko istraživanje. Bušenje i izvedba bunara. Izrada projektno-tehničke dokumentacije. Osposobljen, školovan, stručni kadar u Njemačkoj. Inženjeri tehnologije, inženjeri geologije. 061 726 664. Prodaja i ugradnja filtera za vodu. Vodu Bistrik možete kupiti u svim objektima Binga. Istraživanje za vodosnadijevanje vaših privatnih i privrednih objekata, domaćinstva, voćnjaci, staklenici, kao i plantažnih sadnica. Vršimo i komplet radove za snabdjevanje vaših cjelokupnih mjesnih zajednica. Papago Lukavac. 061 726 664. Bušenje do 600 metara najsavremenijim mašinama. Dnevno do 100 metara. Za vašu zdravu vodu, dug život. Papago Devetak kod Lukavca. 061 726 664. Život bude, život prođe kao kap na dlanu. Da ću opet vidjeti prečne u Behrami. I ovo su talasi radija Studija D, a vi slušate emisiju Kemixovo selo veselo. Mi nastavljamo dalje, naravno veselo. Sretan Vaskrs pripadnicima pravoslavne ispovijesti, da ga provedu što ljepše i sretnije sa svojim najmilijim. Dolazi čestitka iz firme Papago, voda Bistrik, Lukavac. Ispod plave Majevice Zula šalje divne zvuke. Selo moje pjesmom zove i širi mi svoje ruke. Selo moje pjesmom zove i širi mi svoje ruke. kamenorezačka radnja Šule Behrami. 061-731-950 035-653-634. Izrada svih vrsta nišana, spomenika od mermera i granita, izrada grobnica sa oblogama, izrada klupica za prozore, stepeništa. Mermer ili granit po vašem ukusu, radove izvodimo širom BiH. Na svaki vaš poziv izlazimo na teren i vršimo besplatnu izradu ponude budućih radova. Tu smo da se dogovorimo. 061 731 950. Posebna povoljnost. Nišani za samo 150 km u čiju cijenu je uračunat i natpis. Za svaki prodati proizvod, račun i garancija. Katalog slika nadgrobnih spomenika i nišana možete pogledati na stranici www.sulegranit.net. Šule Behrami. Stolovi, šankovi, granitne pločice i fasade, oblaganje unutarnjih i vanjskih prostora, granitne ploče za kuhinje. Ne dozvolite da vaši najdražiji, bake, djedovi, nene ili roditelji, budu bez nadgrobnih spomenika. Šule Behrami je u službi svih konfesija i sa Šuletom su svi dogovori mogući sa lakoćom. 061 731 950 035-653-634. Šule Behrami, vaš kamenorezac. I čestitke za sretan Vaskrs pripadnicima pravoslavne ispovijesti i da ga provedu što ljepše i sretnije sa svojim najmilijim stižu od vlasnika i zaposlenih u kamenorezačkoj radnji Šule Behrami. Vrati ću se, Vulipani, vrati ću se, moj doban. Vozi pravac ZEH Zola Živinice. Sve na jednom mjestu, od temelja do krova. Sada u novom objektu 25.000 artikala da mogu potpuno opremiti naš dom. ZEH Zola Živinice. 035-772-495 035-773-064. Na jednom mjestu preko 25.000 artikala na 10.000 metara kvadratnih površine. Sve za gradnju i opremanje građevinskih objekata. Učlanjenjem u klub potrošača dobivate popust do 5%. Prijevoz roba besplatan. Beskamatni krediti bez učešća i žiranata. Za sve materijale putem Tuzlanske banke. U novom objektu i mjenjačnica za vaš devizni novac, zamjena svih deviza. Najopremljeniji objekat ove vrste na području Tuzlanskog kantona. Novi objekat ZEH Zola Živinice, a tu je i kafić da predahnete. 035-772-495 035-773-064 ZEH Zola Živinice. Sretan Vaskrs pripadnicima pravoslavne ispovijesti, da ga provedu što ljepše i sretnije sa svojim najmilijim. Kolektiv ZEH Zola Živinice. Kemixovo u Svaštari kod Hamše i Muhameda kod Husina. Sve vrste dijelova za motore i motocikle, Kawasaki, Honda, Suzuki i druge. Motori u dijelovima. 061 840 093. U Svaštari kod Hamše i Muhameda i dalje možete nabaviti polovne kosačice, freze, agregate, kompresore, bicikla i ostale alate i mašine. U sklopu Svaštare otkup rabljenih i uništenih automobila. Prijevoz besplatan. 061 840 093. Hitno potreban stražar za rad noću. Plata po dogovoru. Informacije na telefon 061 840 093. Svaštara kod Hamše i Muhameda kod Husina. A iskrene čestitke povodom Vaskrsa pripadnicima pravoslavne ispovijesti, da ga provedu što ljepše i sretnije sa svojim najmilijima, dolaze i od Svaštare kod Hamše i Muhameda na Husinu. Zanatska radnja Vrelo, Vukovije, Gornje, vlasnik Juso Aščić, telefon 061 729 027. 035 633 712. Vršimo mašinsko i ručno kopanje bunara na svim lokacijama i terenima. Promjera 800 i 1000 mm. Sa garancijom pronalazimo vodu. Zanatska radnja Vrelo, Vukovije Gornje, vlasnik Juso Aščić, 061 729 027. 035 633 712. Sretan Vaskrs pripadnicima pravoslavne ispovijesti, da ga provedu što ljepše i sretnije sa svojima najmilijim. Zanatska radnja Vrelo, vlasnika Juso Aščić, Vukovije. Kod Seni Emina Alića, Ljubače 22. Telefon 061 677 562 ili 035 808 410. Najpovoljnija ponuda polovne robe na Tuzlanskom kantonu. Prodaju se i traktori duplaci, veoma povoljno u ispravnom stanju, kao i nekoliko automobila i kombi registrovan. Viljuškari u ispravnom stanju. Telefon 061 677 562 ili 035 808 410. Tokarski strojevi, blanjalice, glodalice, parkovske kosačice, bicikla, freze, cirkulari, gume, felge aluminijske. Velika mašina za rezanje betona ili asfalta. Polovna roba kod Sene i Emina Alića, Ljubače broj 22. Hitno potrebna žena za čuvanje djece u Njemačkoj. Telefon 061 677 562 ili 035 808 410. A polovna roba kod Sene i Emina Ljubače. Sretan Vaskrs sa pripadnicima pravoslavne ispovijesti i da ga provedu što ljepše i sretnije sa svojima najmilijima. O žetvi, sada ćemo, o žetvi, o žetvi, o žetvi, o žetvi. Cura jela žito žela, ja za njo vezo, njegov stiko stopodigo i pomalo stezo, stopove sa stezo i pritisko, a uveče išao sam u disko. Zanatska radnja Mermer Živinice, vlasnik Sead Husić, telefon 062 921 269. Izrada svih vrsta nišana, spomenika u granitu i mermeru, izrada klupica za prozore, velik izbor raznih nišana, turbana. Zanatska radnja Mermer se nalazi na starom mjestu, preko puta Konzuma do benzinske pumpe Kalesić u Živinicama. Magistralni put 062 921 269. Zanatska radnja Mermer Živinice. Sretan Vaskrs pripadnicima pravoslavne ispovijesti je da ga provedu što ljepše sa svojima najmilijima. Zanatska radnja Mermer, kamenorezac Sead Husić, Živinice. Bijela ruža lijepo cvate, u tuđini nas da brate, u tuđini nas da brate, odaljeni svog tate, u tuđini nas dva brate, udaljeni od svog tate. Noći su mi brate duge, kad se sjetim spuštaj tuge. Otac plače, majka cili, kad ćeš doći sine mili. Otac plače, majka cili, kad ćeš doći sine mili. Majko moja, doće tebi djeca tvoja. Kad pogledam suze tvoje, žalosno je srce moje. Kad pogledam suze tvoje, žalosno je srce moje. Brate moj, da te ljubi braco tvoj. Jeste brate, rastajemo, jer mi oba bolujemo. Jeste brate, rastajemo, jer mi oba bolujemo. Svoju, ja djevojku milu moju. Kad će tužno vrijeme proći, kad će mojim brate doći. Kad će tužno vrijeme proći, kad će mojim brate doći. Aj sam se zaljubio Najslađa kafa u Kestenu kod zajma Brice u Živinicama. 061 179 208. A već kad dođete da popijete najslađu kafu kod zajma Brice, uplatite i muzičke želje za ovu emisiju. Obične su 5 konvertibilnih maraka, a posebne 10 maraka. Sretan Vaskrs pripadnicima pravoslavne ispovijesti, da ga provedu što ljepše i sretnije sa svojim najmilijima. Mehiks Živinice, vlasnik Meho Mujanović. smije da fali, gas, gas odvali, ne smije da fali. U tovari je stovari, oblači domaći, nismo vove, pak meni odlači. U tovari je stovari, oblači domaći, nismo vove, pak meni odlači. Kemixovo selo veselo. Ja šofer pa se time dičim, što na babu šofercinu liči. Mehik. Proizvodnja i promet usluga, eksport, import, prijevoz ogrevnog drveta. Nabavka ogrevnog drveta na 3 rate plaćanja. 061-281-413. Mehik, Živinice. Posjedujemo i vozila za samo utovar i istovar, teških, balvana i slično. U autoškoli Mehiks Živinice vrši se obuka kandidata B, C1, C i E kategorije na području opština Živinice i Kladanj. Svaki kandidat autoškole Mehiks uspješno postaje vozač. Pored redovnih aktivnosti vrši se i registracija i osiguranje vozila. Kancelarija kod Sarajevo osiguranja u Živinicama između Narodne apoteke i Ćevabdžinice Bosna u Prvoj ulici. Registracija vozila na 2 rate plaćanja u firmi Mehiks. Nabavka ogrevnog drveta na 3 rate plaćanja. 061-281-413. Za sve informacije možete se obratiti u Podgajevima kod Mehe i Mujanovića. Mehiks Živinice. Prodaja novih akumulatora po najnižoj cijeni u Bosni i Hercegovini. 061-729-027. 035-633-712. Nešto novo i povoljno na BH tržištu. Ovlašteni servis Sol. Garancija 2 godine. Akumulatori Schneider, njemačka licenca. Od sada na BiH tržištu po veoma povoljnim cijenama. Ovlašteni distributer Juso Aščić, Vukovije. Sve vrste akumulatora Schneider od najmanje 45 amper časova do 225 amper časova. Najpovoljnije kamionski akumulatori 140, 180 i 225 amper časova. Sve informacije na telefon 061 729 027. 035 633 712. Raskopčaj mi šamane, puzu krađe dana. Tradicionalni Teferić i Korida, Buk 2015. Subota, 2. maj, Buk, opština Olovo. Organizatori ovogodišnje Koride na Buku, 2. maja, Habibić i Braja Musić. Na programu je 15 borbi bikova. A svojim prisustvom počastit će nas i kraljica Korida, Renata. Pored velikog broja muzičkih izvođača uživo gostuju folk umjetnica Slatka Mala, Senada i Halil. Podimi mi usnice i nježno poljubim, ja toga zadrtim i sam razum gubim. Detaljnije informacije na telefon 061 631 459. Dobrodošli na Teferić i Koridu Buk 2015. gdje se očekuje preko 10.000 gostiju. Misliš mala da je ludvara baj, ja svoj kaput ne prostirem džavaj. Od sada, umjesto vas, o zdravlju vaših životinja brine Srebren Vet, novo ime za savremenu veterinu. Veterinarska stanica Srebren Vet ima kompletan program veterinarskih usluga i mjera i uvijek je na raspolaganju za stručne savjete i upute. Iz prodajnog asortimana izdvajamo Biomix, stočnu hranu i premil hranu za kućne ljubimce. Vršimo upis jednodnevnih pilića. Srebren Vet nudi najbolji omjer cijena-kvalitet. Potražite nas u Srebreniku, ulici Ahmeta Šiljića uz magistralni put. Skretanje za Ćojluk. Srebren Vet vam je na raspolaganju 24 sata dnevno. Dežurni telefon 035 644 695. Veterinarska stanica Srebren Vet, Srebrenik. I eto, dragi naši slušalci, došlo je vrijeme da mi počnemo sa emitovanjem vaših uplaćenih selama, čestitki i pozdrava, naravno uz muzičke želje i po običaju prvo specijalne, nema ih puno, imamo samo 2 i stigle su iz Malešića, ja mislim da je to Doboj Istok. Posebnom porukom Rabija Memić iz Malešića čestita svojoj unuci Dinki 25. rođendan i da ju istaze cvatu ružama. Rabija selami snahu Bahru i njenog supruga Saida, kćerku Senidu i sina Armina. Padanović Rabija selami braću Hazima i Fadila, snahe Hanku i Ajku, sestre Zilku, Ramzu, Ajku i Đulu, djevera Ramiza i jetrvu Hanku, te za ovu Đulu, Rabija selami i ostalu mnogobrojnu rodbinu i komšije. I u nastavku slušamo pjesmu Kraj mezara. Kraj mezara. Rabija Memić iz Malešića čestita svojoj unuci Dinki 25. rođendan i da joj staze cvatu u ružama. Rabija selam i snahu Bahru i njenog supruga Saida, kćerku Senidu i sina Armina Padanović. Rabija selam i braću Hazima i Fadila, snahe Hanku i Ajku, sestre Zilku, Ramzu, Ajku i Đulu, djevera Ramiza i Etrvu Hanku te Zaovu Đulu. Rabija selam i ostalu mnogobrojnu rodbinu i komšije. Bolan, šta tu radiš? Pa zar ne vidiš, sve 4 dana rovim, tražim vodu, a nje nema pa nema. Što se mučiš? Pozovi Bolan Fehima iz Vukovija, firma Novi Bunar, koji sa garancijom pronalaze vodu. Koji broj telefona da pozovem? 061 739 967, a možeš zvati i na 061 289 077. ili na kućni broj 635-968. Firma Novi Bunar, Gornje Vukovije kod Kalesi. Proizvodnja betonskih cijevi svih profila, najniže cijene na Tuzlanskom kantonu. Proizvodnja specijalnom rotacionom presom, talijanska tehnologija. Otklanja sve vaše probleme sa vodom. Mašinsko bušenje bunara, prečnika do 1 metra. Eto vidiš, za samo jedan dan si riješio problem sa vodom. A džaba si dan gubio, mogo si šta drugo da uradiš. Treba nekad i ženu poslušati. I nastavljamo dalje posebnom porukom najljepše čestitke za drugi rođendan unuci Almedini, a Dinki za 25. rođendan. Bratiću Mirsadu, zvanu Miske, upis u školu. Žele Fadil i Ajka Šakušić iz Malešića. Oni se lame oca, kćerke Elvedinu i Mejremu, sina Huseina u Sloveniji i žele mu sve najbolje u životu. Sela Mezetove, Dževada i Jedina, unučada Dževadu, Dženanu, Mehmeda i Almedinu, braću, snahe, šure, šurišne, sestre, zetove, prijatelje i prije i selame svoju rodbinu u dijaspori koji se nalaze, a čestitkama i selamima pridružuje se mala Emina. Najljepše čestitke za drugi rođendan unuci Almedini, a Dinki za 25. rođendan. Bratiću Mirsadu, zvanu Miske, upis u školu. Žele Fadil i Ajka Šakušić iz Malešića. Oni selame oca, kćerke Elvedinu i Mejremu, sina Huseina u Sloveniji, žele mu sve najbolje u životu. Selame zetove Dževada i Jedina, unuča Dževadu, Dženanu, Mehmeda i Almedinu, braću, snahe, šure, šurišne, sestre, zetove, prijatelje i prije, selame svoju rodbinu u dijaspori koji se nalaze, a čestitkama i selamima se pridružuje mala Emina. O čemu ti? Kakva ljubav po stare dane? Već dedir da mi po jednu. Eto je, to je to. Taj miris me posjeća na miris stare majke. A, znači Mer kafa Živinice je tvoja ljubav. Baš tako. Miris koji mami, opušta i ne zaboravlja se. Znaš šta? Iskreno. I ja se uz nju osjećam smireno, opušteno i glava me ne boli. Mer kafa Živinice će svojim okusom i mirisom zadovoljiti i vas. Probajte je i vi. Mer kafa Živinice. Kad je sa mnom pije, mila maj. I eto, to su bile dvije specijalne čestitke iz Malešća. Prelazimo na obične za koje uplata 5 maraka. I prvo imamo obavještenje uz pjesmu od lovačkog društva Lisovići. Sekcija Lisovići Begovina organizuje lovačko sjelo na Majevici put prema Humcima. Sjelo će se održati u subotu 16. maja sa početkom u 9 sati uz prigodan bogat kulturno-muzički program. Sve goste zabavljaju braća Hođić, Halčo i Sapko. Gađanje iz lovačke puške, brenik i karabin. Za lovce i prijatelje obezbijeđen besplatno bik na ražnju. Sekcija Lisovići, predsjednik Izudin Ahmetović. Tombola, nagrada, lovačka puška. Bujrum i dobrodošli 16. maja na lovačko sjelo sekcije Lisovići Begovina. Da li bi mi, alo sravna, dala, ili bi mi očodala, pa se slatko. Život znači. Voda organizam pokreće. Zdrava voda za vaš dug život. Firma Papago Lukavac. Do zdrave i pitke vode. Papago DOO Devetak Lukavac. Flaširanje vode Bistrik. Geološko i hidrogeološko istraživanje. Bušenje i izvedba bunara. Izrada projektno-tehničke dokumentacije. Osposobljen, školovan, stručni kadar u Njemačkoj. Inženjeri tehnologije, inženjeri geologije. 061 726 664. Prodaja i ugradnja filtera za vodu. Vodu Bistrik možete kupiti u svim objektima Binga. Istraživanje za vodosnadijevanje vaših privatnih i privrednih objekata, domaćinstva, voćnjaci, staklenici, kao i plantažnih sadnica. Vršimo i komplet radove za snabdjevanje vaših cjelokupnih mjesnih zajednica. Papago Lukavac. 061 726 664. Bušenje do 600 metara najsavremenijim mašinama. Dnevno do 100 metara. Za vašu zdravu vodu, dug život. Papago Devetak kod Lukavca. 061 726 664. Život bude, život prođe kao kap na dlanu, da ću opet vidjeti vešte u Behranu. A ono što sada slijedi je pjesma koja ide od firme Kemixovo d.o.o. Živinice, vlasnika Meho Mujanovića, koja se bavi dostavom ogrevnog drveta. Najpovoljniji su sa obukom vozača svih kategorija na području općina Živinice i Kladanju za snižene cijene. Nabavka ogrevnog drveta za penzionere na 3 rate plaćanja uz predočenje posljednjeg čeka i na ugovor samo za penzionere općina Živinice i Kladanj. Za nabavku ogrevnog drveta morate se prijaviti odmah ili najkasnije do juna mjeseca da bi ogrev dobili na vrijeme. 061 281 413 Kemix Živinice. ZEH Zola Živinice. Sve na jednom mjestu, od temelja do krova. Sada u novom objektu 25.000 artikala da mogu potpuno opremiti naš dom. ZEH Zola Živinice. 035 772 495 035 773 064. Na jednom mjestu preko 25.000 artikala na 10.000 metara kvadratnih površine. Sve za gradnju i opremanje građevinskih objekata. Učlanjenjem u klub potrošača dobivate popust do 5%. Prijevoz roba besplatan. Beskamatni krediti bez učešća i žiranata. Za sve materijale putem Tuzlanske banke. U novom objektu i mjenjačnica za vaš devizni novac, zamjena svih deviza. Najopremljeniji objekat ove vrste na području Tuzlanskog kantona. Novi objekat ZEH Zola Živinice, a tu je i kafić da predahnete. 035 772 495 035 773 064 ZEH Zola Živinice. A naredna pjesma ide od našeg zajma Glavnića Brice za sve goste u gostevskom restoranu Kesten u Živinicama, za jarane i prijatelje, za sve vaš dragi naš slušaoci. Ne zaboravite da je najslađa kafa kod Brice u Kestenu, a nalazi se preko puta MUP-a u Živinicama. 061 179 208. Zajam ujedno svim pravoslavcima čestita Vaskrs. Novo u Svaštari kod Hamše i Muhameda kod Husina. Sve vrste dijelova za motore i motocikle, Kawasaki, Honda, Suzuki i druge. Motori u dijelovima. 061 840 093. U Svaštari kod Hamše i Muhameda i dalje možete nabaviti polovne kosačice, freze, agregate, kompresore, bicikla i ostale alate i mašine. U sklopu Svaštare otkup rabljenih i uništenih automobila. Prijevoz besplatan. 061 840 093. Hitno potreban stražar za rad noću. Plata po dogovoru. Informacije na telefon 061 840 093. Svaštara kod Hamše i Muhameda kod Husina. A naredne tri čestitke dolaze nam na relaciji Đurđevik-Barice. Džemo i Medina Goletić iz Đurđevika čestitaju svojoj unuci Sabini Puzić položen vozački i državni ispit, a oni selame svoje kćerke Jasminu, Edinu i Almedinu. A kćerki Jasmini žele sretan završetak hatme. Također selame zetove Emina, Elmira i Esmira, prijatelja Ševketa i Hamdiju, prije Zejnu i Raziju, unučada Eldina, Belmina, Aminu, a unuci Leli žele sretno djetinstvo. Džemo selami svoju braću, sestre i zetove. Ljepotice mala, nemoj da bi dušo naglo startovala. Nedavno si položila, ljepotice mala, nemoj da bi dušo naglo startovala. Porobozi, ne leti pred rudu, neiskusna ti si za brzinu ludu. Sporo vozi, ne leti pred rudu, neiskusna ti si za brzinu ludu. Jednom rukom srećo ne drži volana, opasno je tako, poslušaj jarana. Jednom rukom srećo ne drži volana, opasno je tako, poslušaj jarana. Sporo vozi, ne leti pred rudu, neiskusna ti si za brzinu ludu. Sporo vozi, ne leti pred rudu, neiskusna ti si za brzinu ludu. Svojim gasom vozi, pravila se drži, nek prolazi onaj što je puno brži. Malim gasom vozi, pravila se drži, nek prolazi onaj što je puno brži. Sporo vozi, ne leti pred rudu, neiskusna ti si za brzinu ludu. Sporo vozi, ne leti pred rudu, neiskusna ti si za brzinu ludu. Kamenorezačka radnja Šule Behrami. 061 731 950 035 653 634. Izrada svih vrsta nišana, spomenika od mermera i granita, izrada grobnica sa oblogama, izrada klupica za prozore, stepeništa. Mermer ili granit po vašem ukusu, radove izvodimo širom BiH. Na svaki vaš poziv izlazimo na teren i vršimo besplatnu izradu ponude budućih radova. Tu smo da se dogovorimo. 061 731 950. Posebna povoljnost, nišani za samo 150 km, u čiju cijenu je uračunat i natpis. Za svaki prodati proizvod, račun i garancija. Katalog slika, nadgrobnih spomenika i nišana možete pogledati na stranici www.sulegranit.net. Šule Behrami. Stolovi, šankovi, granitne pločice i fasade, oblaganje unutarnjih i vanjskih prostora, granitne ploče za kuhinje. Ne dozvolite da vaši najdražiji, bake, djedovi, nene ili roditelji, budu bez nadgrobnih spomenika. Šule Behrami je u službi svih konfesija i sa Šuletom su svi dogovori mogući sa lakoćom. 061 731 950 035 653 634. Šule Behrami, vaš kamenorezac. Esmir i Almedina Bošnjaković izvješće sa kćerkom Lejlom čestitaju sretno položen vozački i državni ispit Sabini Puzić iz Barica i žele joj svu sreću u životu. Esmir i Almedina selam je svoje roditelje Ševketa i Džemu, Zejnu i Medinu, brata Šemsudina, sestre Jasminu i Jedinu, a sestri Jasmini žele sretan završetak hatme. Selam ide i za zetove Emina i Elmira, njihovu djecu i svu svoju rodbinu i prijatelje u Baricama. Ako treba njima, daću svoje srce. Imam šeri svoje golubice, ako treba njima, daće babo srce. Neko ima sina, neko ima dva, ja imam svoju širi, imam blaga sva. Neko ima kuće kola i svega po dvoje, a ja imam širi, imam blago svoje. Kolav da se borim, ako treba za vas u vatri da gorim. Babo će zašćeri, kolav ako treba za vas u vatri da gori. Neko ima sina, neko ima dva, a ja imam širi, imam moga sva. Neko ima kuće kova i svega podvolje, a ja Zanatska radnja Vrelo, Vukovije, Gornje, vlasnik Juso Aščić, telefon 061 729 027 035 633 712. Vršimo mašinsko i ručno kopanje bunara na svim lokacijama i terenima. Promjera 800 i 1000 mm. Sa garancijom pronalazimo vodu. Zanatska radnja Vrelo, Vukovije Gornje, vlasnik Juso Aščić, 061 729 027 035 633 712. Emin i Jasmina Puzić iz Barica čestitaju položena vozački i državni ispit o svojoj kćerki Sabini. Pozdravljaju kćerku Aminu, roditelje, sestre, zetove i prijatelje u Višći i Baricama, a poseban pozdrav ide za sestriće i bratiće. Sporo vozi, ne preteći sine, se bavo za tobom ne brine, sporo vozi ne preteći sine, da se bavo za tobom ne brine. Ne zgode se dogode pohići, ne zgode se dogode pohići, sporo vozi ne preteći sine, da se bavo za tobom ne brine, sporo vozi ne preteći sine, da se bavo za tobom ne brine, da se bavo za tobom ne brine. Zanatska radnja Mermer Živinice, vlasnik Sead Husić, telefon 062 921 269. Izrada svih vrsta nišana, spomenika u granitu i mermeru, izrada klupica za prozore, veliki izbor raznih nišana, turbana. Zanatska radnja Mermer se nalazi na starom mjestu, preko puta Konzuma do benzinske pumpe Kalesić u Živinicama. Magistralni put 062 921 269. Zanatska radnja Mermer Živinice. A naredna čestitka dolazi nam od porodice Bošnjaković iz Višće. Zejna i Ševket Bošnjaković izvješće čestitaju Sabini Puzić iz Barica, sretno položena vozački ispit, a Jasmini Puzić sretan završetak hatme. Zejna i Ševket selam je svoje sinove Esmira i Šemsudina, unuke Lejlu i Šejlu, snahu Almedinu, prijatelja Džemu i Priju Medinu u Đurđeviku, prijatelje u Baricama Emina, Elmira i Hamdiju, Prije, Edinu i Raziju, njihovu djecu i svu svoju familiju. That's it. zagrešio Sada, umjesto vas, o zdravlju vaših životinja brine Srebren Vet, novo ime za savremenu veterinu. Veterinarska stanica Srebren Vet ima kompletan program veterinarskih usluga i mjera i uvijek je na raspolaganju za stručne savjete i upute. Iz prodajnog asortimana izdvajamo Biomix, stočnu hranu i premil hranu za kućne ljubimce. Vršimo upis jednodnevnih pilića. Srebren Vet nudi najbolji omjer cijena-kvalitet. Potražite nas u Srebreniku, ulici Ahmeta Šiljića uz magistralni put. Skretanje za Ćojluk. Srebren Vet vam je na raspolaganju 24 sata dnevno. Dežurni telefon 035 644 695. Veterinarska stanica Srebren Vet, Srebrenik. A mi idemo dalje, slijedi znači ponovo jedno obavještenje i svakako uz jednu dobru pjesmu. Sekcija Lisovići Begovina organizuje lovačko sjelo na Majevici i put prema Humcima. Sjelo će se održati 16. maja u subotu sa početkom u 9 sati uz prigodan i bogat kulturno-muzički program, a sve prisutne goste će zabavljati braća Hođić, Halčo i Sapko. Gađanje iz lovačke puške, brenik i karabin. Za lovce i prijatelje obezbijeđen besplatno bik na ražnju. Sekcija Lisovići, a u potpisu predsjednik Izudin Ahmetović. Tu je svakako i tombola, a nagrada je lovačka puška. Bujrum i dobrodošli 16. maja na lovačko sjelo sekcije Lisovići Begovina. Kada volim Kemixovo selo veselo. Prodaja novih akumulatora po najnižoj cijeni u Bosni i Hercegovini. 061 729 027 035 633 712. Nešto novo i povoljno na BH tržištu. Ovlašteni servis Solo. Garancija 2 godine. Akumulatori Snyder, njemačka licenca. Od sada na BH tržištu po veoma povoljnim cijenama. Ovlašteni distributer Juso Aščić, Vukovije. Sve vrste akumulatora Snyder od najmanje 45 amper časova do 225 amper časova. Najpovoljnije kamionski akumulatori 140, 180 i 225 amper časova. Sve informacije na telefon 061 729 027. 035 633 712. Prodaju se poljoprivredne mašine, prikolica za stajnjak, prikolica za kupljenje sijena, kombajn za silažu žita, plug prekretač, rotaciona kosa. Prodaje se i vatifris, odnosno hladnjak za mlijeko. 062 931 012. Mlin za mljevenje kukuruza, prskalica za prskanje kukuruza, prevrtači, izgrtači sijena. Traktori Štajer 40 i 50 konjskih snaga. Informacije na telefone 061 039 452 i 062 931 012. Raskopčaj mi šamane, bluzu krađe dana. Tradicionalni Teferić i Korida, Buk 2015. Subota, 2. maj, Buk, opština Olovo. Organizatori ovogodišnje Koride na Buku, 2. maja, Habibić i Braja Musić. Na programu je 15 borbi bikova. A svojim prisustvom počastit će nas i kraljica Korida, Renata. Pored velikog broja muzičkih izvođača uživo gostuju folk umjetnica Slatka Mala, Senada i Halil. Podini mi usnice i nježno poljubim, ja toga zadrtim i sam razum gubim. Detaljnije informacije na telefon 061 631 459. Dobrodošli na Teferić i Koridu Buk 2015. gdje se očekuje preko 10.000 gostiju. Misliš mala da je ludara vaj, ja svoj kaput ne prostinem džavaj. Polovna roba kod Sene Emina Alića, Ljubače 22. Telefon 061 677 562 ili 035 808 410. Najpovoljnija ponuda polovne robe na Tuzlanskom kantonu. Prodaju se i traktori duplaci, veoma povoljno u ispravnom stanju, kao i nekoliko automobila i kombi registrovan. Viljuškari u ispravnom stanju. Telefon 061 677 562 ili 035 808 410. Tokarski strojevi, blanjalice, glodalice, parkovske kosačice, bicikla, freze, cirkulari, gume, felge aluminijske. Velika mašina za rezanje betona ili asfalta. Polovna roba kod Sene i Emina Alića, Ljubače, broj 22. Hitno potrebna žena za čuvanje djece u Njemačkoj. Telefon 061 677 562 ili 035 808 410. I ovo su i dalje talasi radija Studija D, a vi slušate emisiju Kemixovo selo veselo. U nastavku znači slijede još dvije preostale čestitke od naših sponzora koje nismo stigli emitovati u onom uvodnom dijelu do 8 sati. Sretan Vaskrs pripadnicima pravoslavne ispovijesti, da ga provedu što ljepše i sretnije sa svojim najmilijim. Čestitke stižu iz frizerskih salona Nerka, Banovići i Tuzla, vlasnik Mulić Izet. Niso kore, niso kore, geno Frizerski saloni Nerka u Banovićima vrše sve frizersko-kozmetičke usluge brzo i kvalitetno uz garanciju za usluge. 061 429 413 za djecu i penzionere, popusti i sniženja. Posjetite frizersko-kozmetički salon RK5 koji se nalazi u novoj zgradi preko puta FIS-a gdje možete izvršiti nadogradnju kose, noktiju, trepuša, depilaciju te uraditi trajnu šminku. U istom objektu pružaju se usluge na Turbo Solariumu gdje kvarcanjem sami određujete boju svoje kože. Radno vrijeme salona Nerka u Banovićima je radnim danima od 7 do 19 sati, a nedjeljom od 8 do 16 sati. Kontakt telefon 061 429 413. U frizerskim salonima Nerka u Banovićima možete uplatiti čestitke uz muzičke želje za ovu našu emisiju. Najkasnije do subote do 14 sati. Obične čestitke su 5 maraka, a specijalne ili posebne 10 maraka. Frizerski saloni Nerka Banovići 061 429 413. A sretan Vaskrs pripadnicima pravoslavne ispovijesti i da ga provedu što ljepše i sretnije sa svojim najmilijima. Kiosk BH Lutrije HD Trumić u Živinicama. Oj tebe ta dragi, ovdje je bila, ali tebe nigdje zeljo moja žila. Zora sviće i se mora, čekam tvojega odgovora. Zora sviće i se mora, čekam tvojega odgovora. Posjetite kiosk BH Lutrije HD Trumić u Živinicama, gdje možete pored raznih igara na sreću nabaviti i ultradopune svih mobilnih operatera. U kiosku HD Trumić u Živinicama možete uplatiti čestitke za ovu našu emisiju. Obične čestitke su 5, a posebne ili specijalne 10 konvertibilnih maraka. Čestitke možete uplaćivati svim radnim danima, a najkasnije do subote do 16 sati. Posjetite u okviru firme HD Trumić i veleprodajno odjeljenje u istoj ulici u blizini ZEH Zola. Najpovoljnije cijene u gradu u diskontu HD Trumić Živinice 061 178 405. Vozi pravac ZEH Zola Živinice, sve na jednom mjestu, od temelja do krova. Sada u novom objektu 25.000 artikala da mogu potpuno opremiti naš dom. ZEH Zola Živinice 035 772 495 035 773 064. Na jednom mjestu preko 25.000 artikala na 10.000 metara kvadratnih površine. Sve za gradnju i opremanje građevinskih objekata. Učlanjenjem u klub potrošača dobivate popust do 5%. Prijevoz roba besplatan. Beskamatni krediti bez učešća i žiranata. Za sve materijale putem Tuzlanske banke. U novom objektu i mjenjačnica za vaš devizni novac, zamjena svih deviza. Najopremljeniji objekat ove vrste na području Tuzlanskog kantona. Novi objekat ZEH Zola Živinice, a tu je i kafić da predahnete. 035 772 495 035 773 064 ZEH Zola Živinice. A Zaim Glavnić Brico sa svojim gostima iz ugostiteljskog restorana Kesten svim pravoslavcima čestita Vaskrs. Od sada, umjesto vas, o zdravlju vaših životinja brine Srebren Vet, novo ime za savremenu veterinu. Veterinarska stanica Srebren Vet ima kompletan program veterinarskih usluga i mjera i uvijek je na raspolaganju za stručne savjete i upute. Iz prodajnog asortimana izdvajamo Biomix, stočnu hranu i premil hranu za kućne ljubimce. Vršimo upis jednodnevnih pilića. Srebren Vet nudi najbolji omjer cijena-kvalitet. Potražite nas u Srebreniku, ulici Ahmeta Šiljića uz magistralni put. Skretanje za Ćojluk. Srebren Vet vam je na raspolaganju 24 sata dnevno. Dežurni telefon 035 644 695. Veterinarska stanica Srebren Vet, Srebrenik. Polovna roba kod cene Emina Alića, Ljubače 22. Telefon 061 677 562 ili 035 808 410. Najpovoljnija ponuda polovne robe na Tuzlanskom kantonu. Prodaju se i traktori duplaci, veoma povoljno u ispravnom stanju, kao i nekoliko automobila i kombi registrovan. Viljuškari u ispravnom stanju. Telefon 061 677 562 ili 035 808 410. Tokarski strojevi, blanjalice, glodalice, parkovske kosačice, bicikla, freze, cirkulari, gume, felge aluminijske. Velika mašina za rezanje betona ili asfalta. Polovna roba kod Sene i Emina Alića, Ljubače, broj 22. Hitno potrebna žena za čuvanje djece u Njemačkoj. Telefon 061 677 562 ili 035 808 410. Evo još jednom, znači na samom kraju, sretan Vaskrs pripadnicima pravoslavne ispovijesti, da ga provedu što ljepše i sretnije sa svojim najmilijima, posebno našim slušalcima. Znači ova čestitka ide od kolektiva radija Studija D i ekipe Kemixovog sela vesela, vaših Kemo i Emina. I u nastavku mi slušamo ugljevičke zvuke i pjesmu Dođite djeco, majci iz tuđine. noćnje somaći iz tuđine. Vremena su teška i vadljiva, do godine naću biti živa. Vremena su teška i vadljiva, do godine naću biti živa. I eto, dragi naši slušalci, došli smo do samog kraja i vrijeme da odjavimo 782. emisiju po redu Kemixovog sela vesela na talasima Narodnog radija Studija D. Eto, znači, to bi bilo sve. Vi svakako ostanite i dalje na istim frekvencijama, plovite samo najboljim talasima i najsigurnijim, a to su talasi radija Studija D. Od mene toliko i ja vam želim ugodno popodne i ugodan ovaj nedjeljni dan i do slušanja. I eto, ostajte zdravi, živi, veselima gdje bili, uvijek će vas voljeti vaši Emina i Kemo. Čujemo se ako Bog da naredne nedjelje od 7 pa nadalje i čuvajte se danas pljuska.